poštovane gospođe i gospoda, dozvolite mi da vas pozdravim i da vam zahvalim na odazivu na ovu pres konferenciju. Neposredno prije ovog obraćanja sam na svoj Facebook stavio objavu i priložio na sasvim neobičajen način komunikaciju predsjednika Republike Zorana Milanovića sa mnom u proteklih nekoliko dana u vrijeme saborske rasprave o postupku i o načinu biranja predsjednice ili predsjednika Vrhovnog suda. Tu komunikaciju s obzirom na jezik, s obzirom na sadržaj i s obzirom na ukupnu neprimjerenost komuniciranja predsjednika Republike sa saborskim zastupnikom nisam prihvatio. Mislio sam da će ta komunikacija ostati samo između njega i mene. To sam mislio do jučerašnjeg dana. Ali kad sam vidio da se taj isti jezik, ta ista komunikacija s njegove strane prenosi u javni prostor i ulazi u javnu sferu, onda sam shvatio da sam razriješen inače normalne i regularne obaveze da privatna komunikacija, kakva god ona bila, a vi vidite ili ćete vidjeti kako je prirode ova komunikacija bila, ostane privatna. Sad mi dozvolite da kažem nekoliko riječi o samoj stvari. Prvo čega bi krenuo jeste članak 5 Ustava Republike Hrvatske. Članak 5 Ustava Republike Hrvatske kaže svatko je dužan držati se Ustava i prava i poštivati pravni poredak Republike Hrvatske. Ja bih tome dodao naročito onaj koji traži neposrednu primjenu ustavnih odredbi. Kao što to traži predsjednik Zoran Milanović. Pokušaj utjecaja na mišljenje i na odlučivanje saborskih zastupnika od bilo koje grane vlasti, bilo od vlade, bilo od sabora, protivni su Ustavu Republike Hrvatske. Protivni su odredbama o trodiobi vlasti i protivni su odredbama o samostalnosti mandata saborskih zastupnika. Predsjednik Republike, to je Zoran Milanović koji obavlja funkciju predsjednika Republike, prekršio je i u mojem slučaju i u slučaju zastupnika Kajtazija tu ustavnu obavezu. I nastojao utjecati na naše mišljenje, na naše stavove i na naše odluke. Predsjednik Republike je nazvao zastupnika Kajtazija i nastojao utjecati na njega. Poslije toga javno rekao da je zastupnik Kajtazija ucijenjen. A mene sumnjičio da sam za svoje odluke sasvim sigurno to uradio iz neke koriste. I zbog toga on trebao, kao što možete vidjeti, pokrenuti USKOK i djelovanje USKOK. Ta vrsta presumpcije predstavlja apsolutnu destabilizaciju pravnog poretka i autonomiju djelovanja zastupnika u Hrvatskom saboru. Ukoliko bilo tko smatra da su moje rasprave na Odboru za Ustav i poslovnik Hrvatskog sabora, čiji sam član, ili moje rasprave u ime kluba zastupnika Samostalne demokratske srpske stranke u plenumu Hrvatskog sabora,
bile podložne bilo čijem utjecaju ili bilo koje vrsti kupovine, onda to treba dokazati. Republika Hrvatske ima obavezu da vodi računa o usklađenom radu institucija u Republici Hrvatskoj i stabilnosti ustavnog poretka. Prema svemu ovome što se može vidjeti iz poruka koje ste dobili, prema iskazima u javnosti, nažalost, nastojanja da se osigura usklađenost državnih institucija tu nema. Nažalost, osiguravanja stabilnosti funkcioniranja državnih institucija i ustavnog poretka i također nema. Zato je vjerojatno potrebna i stabilnost onoga ko tu stvar treba osiguravati. Što se tiče iznešenih optužbi da smo profesoricu Zlatu Đurđević provukli kroz blato, te optužbe odbacujem kao alternativnu realnost i kao svjesno formiranje alternativne realnosti, to jest kao laž. Izrazito cijenim za profesoricu Đurđević. I branio sam je od svih onih desničarskih krugova koji su je prozivali po bilo kojem kriteriju, po porijeklu, po roditeljstvu, očinstvu ili bilo koje srodstvo. Ustakleni prostor Ustava vrši upad kojim zapravo destabilizira ustavni poredak. I iz tog razloga razlika između sistemskog pristupa u iznalazenju rješenja za izbor predsjednika ili predsjednice Vrhovnog suda i reforme pravosuđa koja je nužna s jedne strane i padobranskog pristupa nije se odnosila na profesoricu Đurđević. Odnosila se na način koji primjenjuje Zoran Milanović kao predsjednik Republike Hrvatske. To se radi s pažnjom. Ovdje ne vidimo ni ideju, ni pažnju. Ovdje vidimo samo proizvođenje kaosa. I ne znamo zašto to predsjednik radi.